Lijep pozdrav svima. Ovo je prva video lekcija o nekom pojedinačnom filozofu iz srednjovjekovne filozofije. I odmah najznačajniji predstavnik prvog dijela srednjovjekovne filozofije, patristike, koju smo obradili u prošlim dvijema video lekcijama. Njegovo ime je Aurelije Augustin. Rodio se u sjevernoj Africi, gdje je i umro. Kroz svoj život radio je u Rimu, Milanu i Hiponu, gdje je bio biskup. Živio je od 354. do 430. godine. Dakle, za to vrijeme se čak i naživio. Bio je učitelj gramatike i retorike. I toliko je bio dobar u tome da je otvorio i vlastitu školu retorike. Ali je nailazio na jednu vrlo jednostavnu poteškoću u poslovanju. Naime, učenici bi mu otkazivali suradnju kad je došlo do plaćanja školarine. Zanimljivo je da je Aurelije Augustin kršćanin postao tek u svojoj zreloj dobi. Dotad je bio manihejac. Manihejci su bili sekta koja je uzimala dobro i zlo kao početne principe. To mu je čak puno više odgovaralo, jer kako kaže Copleston u svojoj Hrestomatiji, kao kršćanin teško je mogao objasniti otkud toliko zla u svijetu ako je Bog dobar i svemoguć. To je puno lakše bilo ako ste manihejac. Na to pitanje si je kao kršćanin odgovorio tek nakon što je proučio novoplatonizam. Jer je shvatio da zlo nije neka pozitivna vrijednost, nego je to samo odsustvo dobra. I tu je mogao raskrstiti sa svojom starom sektom. Kroz svoj život bio je i skeptik, i novoplatonist, ali evo, završio je kao kršćanin. Svoje uzore vidio je ipak u novoplatonistima i u Platonu naravno. Zbog njih je htio spojiti kršćanstvo s filozofijom. Htio je spojiti nevjernike i učene ljude. Znamenit je po tome što je autor prve autobiografije poznate čovjeku ispovijesti, to jest Confessiones na latinskom. Drugo znamenito djelo je De civitate Dei ili o državi Božjoj. U ispovijestima Aurelije Augustin priča o vremenima kad je bio mlađan lovac, kad je duhovno lutao i kad je bio moralno fleksibilan. Pričao je o vremenima kad je bio sve ono što smo ranije naveli, dok nije postao kršćanin. U ovom drugom dijelu o državi Božjoj Aurelije Augustin bavi se jednom novom filozofskom disciplinom koju do sad nismo načeli, filozofija povijesti. Ranije sam rekao da je Aurelije Augustin u jednom periodu svog života bio skeptik, dakle sumnjao je u postojanje ikakve istine. Naravno, kad se preobratio na kršćanstvo, stav po tom pitanju se izokrenuo. Čak je počeo napadati samog sebe iz doba kad je bio skeptik. Neka istina mora postojati. Ako išta na ovom svijetu postoji, kaže Aurelije Augustin, to je istina. U prilog tome ide jedna njegova izjava, sumnjam dakle jesam. Podsjeća na Descartesa koji je došao puno kasnije kronološki. Što ta izjava sumnjam dakle jesam znači? Skeptici su sumnjali u sve. Znači da bi onda sumnjali i u vlastito postojanje. Ali čekaj samo malo. Ako ti sumnjaš, sigurno je onda da postojiš, jer ne možeš ne postojati, a sumnjati. Skeptici neće poreći da sumnjaju. Kako možete sumnjati, a ne postojati? Morate postojati. To mora biti istina. Ako sumnjate, mora biti istinito da postojite. I što se tiče Aurelija Augustina, možete sumnjati u što god hoćete, ali ne možete sumnjati u činjenicu da vi postojite, jer ne možete sumnjati ako ne postojite. Aurelije Augustin vjeruje u više stvari. Dakle, da on postoji, da živi i da zna. On želi spoznati Boga i dušu i pita se traži li previše. Istina za koju Aurelije Augustin tvrdi da postoji, za prijatelje ili duša ili Bog. Ono za što sam rekao prije nekoliko sekundi da Aurelije Augustin želi spoznati. Dakle, ako želimo spoznati istinu, to jest dušu, to jest Boga, moramo zaviriti u vlastitu nutrinu. Toliko za prvu video lekciju. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić-Brezetić, udžbenikom Tomislava Reškovca Filozofija, te filozofskom hrestomatijom Istorija filozofije Frederika Coplestona.